napiju ja. Pale, va te ne, na popačeno testo. Ja, točno te, tako one narisane, a već u jamku to i metka. Ja. Točno tako sam zvijedla. No, a zdaj pa pomahite, ko snimamo. Ula, ula! Mar drugo posnomi, na ko ti raši ti na to, vrjeli da nije bilo to. Jesmo te do Tamaro hodila ići pobrati. Perše, kjero. Te da je ležala tamo onaj baš topala, gdje sam da ići pobrati. Evo, što še ti grmela.